Nakon što je prvi Hrvatski ronilački kongres prošle godine održan na Zagrebačkom Velesajmu, ove godine za to najveće i najvažnije ronilačko okupljanje odabran sportski centar Zamet na Trgu Olimpijaca ovdje u Rijeci. Grad Rijeka je grad uz more, a odlučili smo se zato što je ovo vrlo interesantna i atraktivna ronilačka destinacija gdje se nalaze veliki broj ronilačkih centara koji su bitni za sam ronilački turizam. Velika je dvorana u skladu s epidemiološkim preporukama mogla primiti sve zainteresirane za aktualne teme vezane uz more i podmorje. Cilj ovog kongresa je upravo razmjena znanja i iskustva sa relevantnim stručnjacima iz različitih područja i segmenata rada kako bi mogli saznati neke najnovije informacije i novitete u području ronjenja. Koliko pričekati nakon cijepljenja, koliko čekati ako prebole SARS-CoV-2, ako su asimptomatski, simptomatski, ako su bolnički liječeni, koliko vremena moraju pričekati i koje pregleda bi morali proći prije nego što se vrate ronjenju. Na predavanjima, okruglim stolovima, panelima doznali smo o važnosti ronjenja u turizmu, gospodarstvu, ali i sportu. Ronilački turizam je sve više važan segment turističkog sektora zato što on značajno produžava sezonu, jednostavno privlači jednu posebnu grupu ljudi koji su visokoplatežni turisti i koji definitivno mogu unaprijediti naš turizam. Hrvatska je, kada je riječ o ronjenju, jedna od najuspješnijih i najtrofejnijih zemalja. Donose brojne medalje, postižu izuzetno visoke rezultate, imamo nekoliko svjetskih rekorda gdje naši ronioci u stvari promoviraju Hrvatsku, ali i otvaraju perspektive i mogućnosti da i druge privuku da dođu u Hrvatsku. Zahvaljujući trofejnoj ronilačkoj reprezentaciji, Hrvatska već godinama uživa status zemlje koja je centar znanstvene, sportske i edukacijske izvrsnosti u ronjenju na dah. Okupljamo najeminentniji tim svjetskih znanstvenika koji su strahovito zainteresirani za rad s nama dalje, uključujući i svemirski centar u Njemačkoj, američke vojne strukture. Važnost ronjenja i njegovu ulogu zadnjih godina u kriznim situacijama potresa i poplava prepoznale su i naše interventne službe. Po uzoru na Hrvatsku gorsku službu spašavanja, čiji ronilački tim ljudske živote spašava već 20 godina, u osnivanje svoje ronilačke jedinice kreće i civilna zaštita. Mi smo u planu ustrojiti jači tim civilne zaštite ronitelja za spašavanje iz voda, iz poplava, kao na primjer što je bilo nedavno potraga za nestalnim plivačem na Peručkom jezeru. Dodatna sigurnost zbog koje će i speleoronioci i istraživači biti mirniji. Njihov uron u potopljene mračne špiljske kanale jedna je od najopasnijih aktivnosti na svijetu, ravnopravan šetnji svemirom. Glavni izazov u tome je zapravo, ja uvijek volim reći, osvajanje nepoznatog prostora. Najljepše je istraživati nešto gdje nikada nitko nije bio, ulaziti u novi prostor i zapravo sam prikupljati nove podatke. A novi podaci duž podmorja cijelog Jadrana prikupljeni su u sklopu projekta Scuba Scanner. Scuba Scanner je akcija, odnosno projekt koji je našim čitateljima htio približiti sve tajne i ljepote jadranskog podmorja. U međuvremenu ciljevi su nam se malo promijenili, pa smo u cijelu priču dodali i ekologiju i specifične vrste koje tu žive i aktualne probleme našeg podmorja koji su jako veliki. Upravo međuresornom suradnjom mjerodavnih ministarstava i službi uz sudjelovanje predavača iz susjednih zemalja, ovaj kongres je ponudio neka rješenja za probleme pod morem. No tu još nije kraj priče, da ne bi sve ostalo samo na riječima. Nakon 2 dana govorancije s riječi se prešlo na djela. Više od 200 ronilaca zasukalo je rukave, uskočilo u peraje pa u more. Sudionici kongresa pridružili su se velikoj ekološkoj akciji čišćenja podmorja. Čisti se od Rijeke do Novog Vinodolskog. Mjesta koja radimo su Rijeka, Bakar, Kraljevica, Crikvenica, Selce i Novi Vinodolski.
Nepovoljni vremenski uvjeti, orkanska bura, dodatno su otežali postizanje plemenitog cilja. A većinom su to vatrogasne postrojbe, spasilačke službe, ali imamo i klubova iz Dalmacije, iz Kvarnera, iz Zagreba, iz Slavonije. To su ljudi koji su osposobljeni da mogu roniti po ovakvim vremenima. Ekipa koja trenutno ostaje kod nas na ronjenju ima iskustva, tako da ne očekujemo nikakve probleme. Smo vatrogasci iz Slovenije, smo iz 90 Sevnica i Gornja Radgona, ronioci, specijalisti za ronjenje u takvim uvjetima. Mi smo iz Švicarske i povremeno ovdje uživamo u rekreativnom ronjenju. Danas smo ovdje kako bi pomogli očistiti podmorje i izvaditi smeće iz mora. Danas zbog održivog turizma u kojem je ekologija izuzetno važna, nama je more glavni resurs i na neki način moramo se stalno brinuti o njemu. I dok se na svim lokacijama čistilo ručno u mrežaste vrećice, u Kraljevici su se dosjetili kako biti produktivniji. Cijeli otpad se sakupi u veliku džambo vreću, ona se balonom podigne na površinu i onda autodizalica digne tu vreću i položi je u veliki onaj kontejner za smeće. Na koji god način čistili, svi sudionici kongresa i primjerom su pokazali da im je do mora stalo i da je vrijeme da iz njega uklonimo sve čemu ondje nije mjesto, pa da ga budućim naraštajima u zalog ostavimo čišće nego što smo ga mi naslijedili.